Evo drugi prijedlog malog istraživanja. Gore je gore. Ovdje predlažem da proučite kako visina utječe na gravitacijsku potencijalnu energiju tijela. Da bi odgovorili na ovo pitanje, trebaju vam 2 šalice riže, ne skuhane, 1 čarapa i kuhinska ili kupaonska vaga. Sa skalom može pokus funkcionirati sa digitalnom vagom, a onda stvarno morate biti jako pažljivi i dobro promatrati prve brojeve koje vam se pokazuju. U ovom pokusu će biti iznimno važno paziti na pogreške. Naspite rižu u čarapu i zavežite čarapu, stavite vagu na pod, postavite čarapu iznad vage i ispustite čarapu. Jako dobro obratite pozornost kako se igla na skali miče, pogotovo u trenutku kada čarapa sa rižom sleti na vagu. Pokus funkcionira i sa digitalnim skalama, onda obratite pozornost na prvi broj koji vidite. Kao i uvijek razmislite prije nego što nešto napravite. Koja su vaša razmišljanja i očekivanja? Što i kako zapravo to želite promatrati? Kako ćete doći do zaključka? Sjećate se kako smo puno pričali o varijablama, vrstama varijabli, ovisnoj varijabli i neovisnoj varijabli. Što ovdje trebate držati konstantno, nepromjenjivom vrijednošću? Koja su vaša očekivanja i kako očekujete da će grafička ovisnost varijabli izgledati? Sretno!